Poštovani gledatelji, sljedećih nekoliko minuta posvećujemo Labinštini i događajima koje su obilježili protekli mjesec na tom području. Bivši labinski gradonačelnik Tulio Demetlika dobio nagradu Crni dijamant. Radovi na preuređenju labinskog šohta teku prema planu. Tvrtka Valamar, destinacija Rabac, primila značajno priznanje na danima hrvatskog turizma. Danijeli Sistek u siječnju otvara novu proizvodnu halu na Vinežu. Ostanite uz nas. U poljskom Ribniku, bivšem labinskom gradonačelniku, a aktualnom saborskom zastupniku Tuliju Demetliki, uručen je crni dijamant. Nagrada za izniman doprinos očuvanju i revitalizaciji rudarske baštine te jačanju hrvatsko-poljskih odnosa kroz suradnju Labina i Ribnika. Meni to predstavlja veliku čast, ali i zadovoljstvo što su naši dragi prijatelji u Poljskoj prepoznali ne samo moj rad, jer rekao sam, nije to samo moja zasluga, ovo priznanje zaslužuju i svi oni moji suradnici i gradske uprave koji smo u proteklom razdoblju od zatvaranja rudnika u Labinu pokrenuli aktivnosti vezanu upravo za obnovu i revitalizaciju i zaštitu rudarske baštine. Jer to smo dužni prije svega našim očevima, djedovima, obiteljima koji su živjeli sa tim rudnikom i rudnik vidimo kao jedan veliki potencijal. Po uzoru upravo na poljske primjere gdje je isto došlo do zatvaranja rudnika sa prenamjenom prostora kako nadzemnih tako i podzemnih, ti prostori danas su puni života, oni predstavljaju određenu atrakciju i sigurno su i zanimljivost za posjetitelje, to je za turiste. Jedinstveni primjer ovakvog rudnika je samo ovdje, to je rudnik koji je i na moru i koji može spojiti tri prije svega vrijednosti koje Labin ima. Staru gradsku jezgru sa vrijednostima kulture iz vremena Venecije. Ono što imamo prirodno, a to je turistički Rabac sa okolinom gdje se može ponuditi i atrakcije sporta i zabave, do ove zadnje, ja bih rekao, rudarske baštine koja, u kojoj smo tamo negdje od 2000. čak i prije krenuli sa obnovom prostora, prije svega kulturno-umjetničkog centra Lamparna, gradske knjižnice, obnova kruga Pjacala i sada na kraju samoga šohta. I vjerujem da to je projekt koji za naredne i buduće generacije sigurnih 20-30 godina ima potencijala za razvijanje i stvaranje jednog jakog, jakog brenda za Labin. Stoga Poljacima veliko hvala što su prepoznali taj rad, što su mi dodijelili to priznanje crni dijamant, što sigurno za mene će predstavljati još dodatni poticaj da sudjelujem i da pomognem koliko mogu u realizaciji svih tih projekata. Na godišnjoj svečanosti gospodarske komore Šlezije 8. studenog gradonačelnik Labina i gradonačelnik Ribnika potpisali su i pismo namjere o budućoj suradnji dvaju gradova. Grad Labin prvi je hrvatski grad koji je potpisao ovakav dokument s nekim od poljskih gradova. Što upravo potvrđuje da one temelje koje smo gradili da sada postoje osnove za daljnju suradnju. Došlo je do potpisivanja sporazuma između glazbenih škola Ribnika i Labina, tako da ta suradnja ne radi se samo na području rudarstva, nego upravo u svim segmentima društvene zajednice moguća je suradnja gdje postoji obostrani interes. Gradovi će podržavati i razvijati suradnju i na polju uspostavljanja i podržavanja kontakata između škola, školske razmjene djece, mladeži, realizaciju zajedničkih međunarodnih projekata u suradnji s odgovarajućim institucijama i organizacijama. Ribnik nam je pomogao jer prije svega kad bi se išlo u obnovu tih rudarskih prostora, pogotovo podzemnih, bilo je potrebno u Hrvatskoj promijeniti zakone koji definiraju na koji način se može to učiniti i onda smo zajedno sa ministarstvom i prijateljima iz Ministarstva rudarstva u Poljskoj kao i institutom rudarskim iz Poljske dali prijedlog o izmjenama zakona. Isto tako sa njima smo radili na izmjerama u podzemlju, o sigurnosti rudnika, o profilima samih hodnika i kako te hodnike
suradnike i horizonte pripremiti i pripremiti tehničku dokumentaciju kako bi se priveli svojoj namjeni. Tako da jedna suradnja sa ribnikom, to jest sa njihovim institucijama koje su vezane upravo za rudarstvo, bili su od velike pomoći i tu je nastala upravo ta suradnja. U sklopu održane svečanosti ravnateljica umjetničke škole Matka Brajše Rašana iz Labina, Melita Lasek-Satterwhite, potpisala je sporazum o suradnji s ravnateljicom Srednje umjetničke škole iz Ribnika, a članovi umjetničke škole iz Labina održali su i nastup. Tijekom dana u sklopu održavanja ove manifestacije predstavljena je i destinacija Labin-Rabac kao i proizvodi lokalnih proizvođača. Jedan od zaslužnih aktera koji su pomogli u realizaciji potpisivanja sporazuma između dva grada, ali i pri uspostavi suradnje, je veleposlanik Republike Hrvatske u Poljskoj, Tomislav Vidošević. Kada se govori o revitalizaciji rudarske baštine, svakako valja istaknuti rekonstrukciju šohta starog više od 70 godina. Čelični toranj visok 32,5 metara u gradu Labinu počeo djelovati 1940. godine kada je počela i proizvodnja u jami Labin. Ovakvi radovi viđaju se rijetko na karti Europe, a radovi se sada uskoro i približavaju kraju. Ulazimo u onu najzahtjevniju fazu rekonstrukcije šohta, a to je zamjena donjeg dijela šohta koji je i u početku ocijenjen kao najnestabilniji dio same konstrukcije. To je jedna inženjerska, da kažem, radnja koja je prilično zahtjevna. Radi se o tome da se mora pripremiti posebna potporna konstrukcija koja mora preuzeti gornji dio šohta i negdje na visini od cirka 4 metara reže se donji dio šohta, onaj dio koji vidimo, ali ima jedan dio koji je ispod betonske ploče koji ne vidimo. To su zaista vrlo zahtjevni dijelovi poslova. Očekujemo, ako nas vrijeme bude pratilo, da će to početi negdje krajem iduće sedmice ili najkasnije početkom one sljedeće, tako da možemo nekako u tim rokovima koje smo i ugovorili završiti ovu investiciju. Vjerojatno ćemo se rokovi malo produžiti u siječanj, ali evo, barem smo u prvom dijelu projekta imali sreću sa vremenom, jer i taj dio prvi projekta, farbanje i antikorozivna zaštita, je dio radova koji zaista traži da vrijeme bude suho i lijepo, i evo, zaista smo imali sreću u tom dijelu. Labinjani će za novu godinu kao poklon dobiti nož. Evo, upravo tako, znači dugo godina smo to čekali, radi se o jednom opširnom projektu, znači prenamjene rudarske baštine, gdje je evo ova knjižnica bila prvi korak koji nam je dao nekako krila da možemo ići dalje. Sad je šoht i vjerujemo da ono što i dalje planiramo da će se to ostvariti, jer nakon šohta za iduću proračunsku godinu, znači planiramo raditi projektnu dokumentaciju za rudarska kupatila i projektnu dokumentaciju za lift i spuštanje u donji dio, u onu prvu dvoranu na kotu, znači tu 160 u podzemlju. To je san građana Labinštine, istaknula je Lukšić i dodala kako bi san vrlo uskoro mogao postati realan. Građani će se tako spustiti ispod zemlje, ali penjanje na šoht ipak neće biti dozvoljeno. Šoht kao konstrukcija nije predviđen da se može gore ići, moći će se ići sa onih pojedinih platformi s tople veze, znači na jedan dio da se može panoramski gledati, ali da će se zaista dozvoliti turistima da idu skroz na vrh šohta, to ne. Investicija rekonstrukcije šohta realizirana je zahvaljujući europskom projektu Mine Tour. Projekt Mine Tour je projekt čiji je puni naziv aktivna zaštita i valorizacija prirodne i kulturne baštine rudnika i rudarstva za održivi razvoj turizma. Financira se iz programa prekogranične suradnje Slovenija, Interreg Slovenija-Hrvatska. Partneri na projektu su sa hrvatske strane grad Labin kao nositelj projekta. Onda je tu turistička zajednica Istarske županije i udruga Labin Art Express, dok su sa slovenske strane ključni partner je općina Litija. Onda imamo Razvojni centar Srca Slovenije, Zavod za gradbeništvo iz Ljubljane i Turistična zveza Slovenije. Sam projekt je započeo 1.9.2018. godine, traje 30 mjeseci do 28.2.2021. godine. Ukupna vrijednost cijelog projekta je 1.144.000 eura, od toga je 85% bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj. Sam budžet samo za grad Labin je nešto više od 403.000 eura, od toga je isto 85% su bespovratna sredstva. I najvažnija komponenta
u biti je ta infrastrukturna gdje mi u Labinu obnavljamo naš šoht. I sama ta investicija, za samu tu investiciju smo dobili, nam je odobreno nešto više od 2 milijuna kuna. Bespovratna sredstva za ovakav projekt iznimno je teško dobiti. Naglasio je Mohorović i istaknuo kako je na treći poziv programa bilo prijavljeno 88 projekata, a samo ih je 17 odobreno. Koji su neke možda budućih želja što bi se još mogla ostvariti u sklopu projekata? Pa, u gradu Labinu, znači, ne bavimo se samo projektima koji su vezani uz rudarsku baštinu, bavimo se svakakvim projektima koji su financirani od sredstava Europske unije, tako i energetskim obnovama, zaštitom okoliša, socijalnim poduzetništvom. Ima stvarno različitih područja na kojima smo povukli bespovratna sredstva. A što se tiče daljnje obnove rudarske baštine, naravno da nam je neki cilj da i u budućnosti povučemo neka sredstva konkretna baš za investicije i da konačno ostvarimo taj neki naš dugogodišnji san i da se spustimo pod zemlju. Nakon završetka radova na šohtu, otkrili smo kako će uskoro krenuti i radovi na osvjetljenju pijacala. Obnovit ćemo ovu instalaciju koju smo imali ispod šohta, ona nije baš doprinjela na onaj način tom ambijentalnom rasvjeti kao što smo računali. Osigurali smo za to sredstvo u idućoj proračunskoj godini i onda će taj dio biti završen. Sama rasvjeta cijeloga pijacala, uključujući naravno šoht kao centralnu figuru pijacala, je jedan projekat kojeg smo započeli raditi. Tu su naravno posebni učesnici u tom projektu, su konzervatori, jer ne smijemo zaboraviti da radimo na lokaciji koja je kulturno dobro i gdje morate svake stvari naravno usuglašavati sa konzervatorskim odjelom. Evo, u toj investiciji imamo zaista dobru suradnju, pa vjerujem da će se ona i nastaviti. Koncem listopada u Osijeku su održani Dani hrvatskog turizma. Na navedenoj manifestaciji koja nagrađuje najbolje u državi za postignuća u turizmu, značajne nagrade stigle su u hotelsku kuću Valamar Riviera, destinacija Rabac. Valamar Collection Girandella Resort proglašen je hotelom godine i najboljim obiteljskim hotelom, dok je Loredana Načinović, voditeljica domaćinstva, u istom hotelu dobitnica nagrade u kategoriji djelatnik godine u hotelu ili kampu. Tui Family Life Belvi Resort Rabac osvojio je treće mjesto u kategoriji obiteljskih hotela. Pa sigurno da znači, ovo već treća godina nakon te velike investicije. Najavljivali smo da radimo na repozicioniranju Rabca da bi postao vodeća odmorišna destinacija u Hrvatskoj. Evo, sa strane tržišta je objekt prepoznat kao proizvod i imamo stvarno dobre recenzije, a sad smo i od kolega dobili priznanje da smo u tome uspjeli. Dosta se ulagalo u Rabac u posljednjih godina, međutim kako stojimo sa kadrovima? Znamo da je to dosta veliki problem u čitavoj Hrvatskoj. Pa to svi mi znamo, investicija je jedan dio priče, napraviti objekti može biti od zlata, to je lako, sigurno neko to treba voditi. Evo, mi smo ovdje stvarno ponosni da 99% naših šefova koji sad vode taj objekt, uključujući i sa direktorom na čelu, su upravo zaposlenici naši koji su izrasli iz baze. Na danima turizma, evo, Loredana Načinović, naša djelatnica već dugi niz godina, koja je sigurno svojim radom, ambicioznošću, gostoljubljošću bila prepoznata od strane poslodavca, tako da smo je nakon niz edukacija koje smo omogućili, evo sad uspjeli njen pun potencijal ostvariti. Loredana je proglašena najboljom domaćicom u Hrvatskoj, sigurno zaslužila, a recimo da je to možda jedna od najvrijednijih nagrada. Brojna ulaganja u infrastrukturu došla su do izražaja, a zajednički napori i suradnja svih uključenih strana u razvoj turizma daju rezultate koji su vidljivi. Istaknuo je tako prvi čovjek grada Labina i čestitao pobjednicima. Možda kad se vratimo unatrag kako je sve to skupa krenulo prije par godina, ljudi vrlo lako zaborave na neke stvari, ali ja bih stvarno podsjetio da je definitivno investicija koja se desila 2016. 2017. u sklopu poduzeća Valamar napravila jednu veliku prekretnicu i podigla je destinaciju na
4 ili čak 5 zvjezdica. Međutim, ja bih tu posebno naglasio dva faktora. Prvi faktor su ljudi, znači ljudi kao ključ uspjeha i dugogodišnja tradicija svih radnika onog nekadašnjeg hotelskog poduzeća Rabac, danas sastavnog dijela Valamara, i duga tradicija i ugostiteljstva i pružanja turističkih usluga koja je iznjedrila neke nove generacije koje su svakim danom sve bolje, i siguran sam da je to jedna sinergija svega toga skupa i pomalo ta tradicija, ta kvaliteta u smislu kadra se nastavlja i veseli me da su to redno sve naši domaći ljudi, naši Labinjani i Labinjanke, i mislim da je to onaj pravi smjer. Zajednička sinergija hotelskih kuća i gradske uprave najbolje se mogla primijetiti kroz utrku Cro Race, gdje su i Maslenica i Valamar i turistička zajednica Labin i grad Labin organizirali manifestaciju na svjetskoj razini, dodaju Glavičić, a s njim se slažu i predstavnici hotelskih kuća koji ovakve aktivnosti vide kao dobru priliku za produljenje turističke sezone. Za produljenu turističku sezonu sigurno treba imati proizvod, tako da smo pogotovo kroz outdoor aktivnosti, bike staze, evo koje već treću godinu ulažemo u njih, dobili tu jednu dodatnu ponudu i sezona se naravno i produžila se na kvalitetan način. Znači, u principu zadovoljni smo, jer to je i bio način koji smo mi uvijek isticali, da Valamar gdje god posluje, da mu je jedan od prioriteta da razvije tu destinaciju. Evo, pa tako da tu smo dosta aktivni i u suradnji s gradnom turističkom zajednicom sigurno da radimo na jednom kvalitetnom proširenju sezone. Tijekom zimskih mjeseci koliko objekata je otvoreno u Rabcu od strane Valamara? Planirate li u nekim objektima i doček nove godine? Pa evo, upravo je objekt u kojem smo sada, Valamara Sanfior, bit će otvoren u zimskim mjesecima i ovdje će biti organiziran i doček nove godine. Za sada, kako čujem, je stanje ok, interesovanje postoji, dobar je booking, tako da evo, ovo nam je cjelogodišnji hotel u Rabcu. Imamo li nekih najava novih investicija za sljedeću sezonu? Pa, pa u principu sad nemamo nekih većih investicija u Rabcu, jer evo, to je kako mi volimo reći treća stabilizacijska godina ove velikog investicijskog ciklusa koji se desio, tako da sad evo recimo upotpunjamo proizvod koji imamo. Moramo priznati da je Valamar i nas potaknuo da cijela destinacija mora pratiti kvalitetu usluge, pa tako i kvalitetu infrastrukture, naglasio je Glavičić. Sada je u tijeku priprema proračuna za 2020. godinu. Svjesni smo da za doći na kvalitetu destinacije na kojoj je sad podignuta razina smještaja u naslijeđenom dijela, treba puno uložiti u Rabac, ali grad je evo lani pokazao smjer. Ove godine u pripremi proračuna se može pogledati, planira se nastavak radova na povećanju broja parkirnih mjesta u Rabcu. Znači, lani smo riješili onaj dio, ajmo reći, iznad Rive, a iduće godine rješavamo dio iznad bivšeg hotela Apollo. Mi bismo napravili novo parkiralište. Druga stvar što smatram da je vrlo bitna je dionica prometnice na spoju od ulice Slobode prema Gornjem Rabcu, i mislim da ćemo na taj način puno bolje osigurati protok prometa upravo prema onim gornjim ulicama gdje se nalazi puno privatnog smještaja. Plus toga, u Rabcu će biti za žitelje u Jadranskoj ulici obnovljeno kompletno ono igralište košarkaško sa svim mogućim nadopunama. Vjerujem da smo pokazali pravi put, pravi smjer. Evo, ubrzo ćemo imati jedan sastanak sa svim, kao i lani, žiteljima mjesta Rabac, i vjerujem da sinergijom ulaganja i u hotelski smještaj i u infrastrukturu i na kraju kraja ulaganja i samih ljudi, što u ugostiteljske objekte na Rivi u Rabcu, što u objekte privatnog smještaja, Rabac sigurno postoji ono što svi skupa tako žarko želimo, jedna od vodećih odmorišnih destinacija u Hrvatskoj. Velika želja gradske uprave je u skorije vrijeme ostvariti još neke značajne projekte u kojima bi također dobro došla podrška hotelskih kuća. Spomenut ću dva ovako vrlo atraktivna projekta koja su vezana za naselje Rabac. Jedan je lukobran, evo ovih dana bilo jako jugo, imali smo jake kiše, cijela Hrvatska, cijeli Jadan je bio onako pod udarom. Jasni smo da je to javni objekat, svjesni smo toga da tu možemo surađivati normalno sa Ministarstvom prometa, ali recimo već u drugom atraktivnom projektu, a to je žičara Labin Rabac, vjerujem da bismo mogli dugoročno surađivati, da li u smislu, da tako kažem, ulaganja u infrastrukturu ili u smislu
kad ta infrastruktura bude krenula u realizaciju i u korištenje, vjerujem da ćemo moći sa hotelskim kućama dogovoriti na zajedničku suradnju koja bi osigurala jednu održivost tih projekata. A s druge strane, ono što možda je najbitnije od svega, jedno zajedničko planiranje prostora u kojem će Rabac biti, ja bih rekao, sačuvan na način da će se pojačati još dodatno kvaliteta svega ono što smo prije razgovarali, a na način da se bitno neće povećati broj ljudi koji dolaze u Rabac. I vjerujem da oba dvije hotelske kuće su svjesne toga što mi od Rabca planiramo napraviti, a to nije destinacija koja će dobiti, ne znam, u idućih 10 godina duplo više turista ili smještenih kapaciteta, nego destinacija koja će u idućih 10 godina dobiti dodatnu kvalitetu. Pored turizma, u Labinu se u punom jeku razvija i poduzetnička zona. U poduzetničkoj zoni Vineš gradi se na sve strane. U novu godinu Labinjani će ući bogatiji za još jednu proizvodnu halu. Riječ je o velikom projektu tvrtke Danijeli Sistek, koja uskoro završava izgradnju nove hale. Inače, tvrtka Danijeli Sistek specijalizirana je za rješenja u automatizaciji, to jest izradu softvera, elektrorješenja i puštanja u pogon naprednih sustava za upravljanje postrojenjima. Zašto smo odlučili proširiti? Znači, tvrtka je osnovana ovdje u Labinu na bazi postojećih industrijskih kadrova i elektrotehničkih kadrova, znači jer tu postoji snažna tradicija u proizvodnji i razvoju ovakvih asortimana. Naša tu pozicija ima veliku komparativnu prednost zato jer je sjedište korporacije u Italiji, tako da tu su velike prednosti, znači s jedne strane lokalne radne snage koja ima iskustvo i tradiciju, a s druge strane poznavanje naših partnerskih mentaliteta. Znači, mi imamo izuzetnu suradnju sa Italijom i na tome se zapravo osniva naš razvoj. Kada govorimo o novoj tvornici, kada će ona biti gotova i koliko će se dodatnih djelatnika tražiti? Znači, tvornica treba biti gotova do kraja, znači do sredine 12. mjeseca. Evo, kao što možete i vidjeti, tu su završni radovi u tijeku, sve u punoj pari, znači još jedno mjesec dana i treba biti sve gotovo. Početak proizvodnje predviđen je za prvi mjesec sljedeće godine. U planu nam je zaposliti još 10 djelatnika, znači u sljedeće 2 godine. Tvrtka Danijeli Sistek na ovom području djeluje od 1994. godine. Sjedište su u Labinu otvorili 1999. U Hrvatskoj trenutno broj 282 djelatnika. U proteklih 20 godina sudjelovali su u više stotina projekata industrijske automatizacije i kontrole procesa širom svijeta. Otvaranje nove hale veseli nas jer znamo da tvrtka dobro napreduje. Širenje proizvodnje donosi i nove izazove, ističu tako radnici. Tu će se proizvoditi, znači, elektroormari koje sada proizvodimo u najemljenom prostoru od 1200 kvadrata. Znači, iza nas je i prostor sa novom kranskom dizalicom za veće terete. Imamo i uredski dio, znači još na dvije etaže uredski dio zajedno sa skladištem i alatnicom još 1000 kvadrata. Vrijednost ove investicije je oko 2,5 milijuna eura. Znači, ova hala je zapravo predviđena da bi se u njoj radili najmoderniji elektromotorni upravljački uređaj kako bi povećali našu konkurentnost na međunarodnom tržištu. Ono što bi možda bilo zanimljivo reći, znači tvrtka Danijeli, odnosno grupacija Danijeli, u vlasništvu njenom je i nekadašnja željezara Sisak, to se danas zove ABS Sisak, i unutar tog pogona sada se upravo je puštena u probnu proizvodnju, probni rad i jedan patentirani sustav za taljenje čelika, jedinstven u svijetu, i na bazi toga zapravo očekujemo jednu izuzetnu, neću reći revoluciju, ali očekujemo jednu veliku promjenu i prodor na tržište koje do sad nije imalo nešto ovako. Kompletna investicija nove proizvodne hale ostvarena je vlastitim sredstvima, istaknuo je Košmerl. Ono što posebno vrijedi isto tako napomenuti, znači da sama izgradnja je izvedena kompletno sa lokalnim tvrtkama uz veliku podršku lokalne zajednice, na čemu im se isto želim zahvaliti.
Mislim da sve ovo skupa što smo izveli i što je još uvijek u razvoju zapravo može služiti na veliku ponos ove lokalne zajednice, zato jer su tu sve lokalne tvrtke sudjelovale i na tome radile. U organizaciji Udruge gradova i Hrvatskog pravnog centra u Hrvatskom saboru održana je svečanost dodjele priznanja nagrađenim gradovima u okviru projekta Gradovi za jednakost. Projekt Gradovi za jednakost odnosi se na identificiranje i promicanje dobrih praksi gradova na području jednakosti. Tako je grad Labin osvojio drugu nagradu Indeks Gradova za jednakost u kategoriji malih gradova. Zapravo je sve započelo još u srpnju ove godine, kada je svaki grad u Republici Hrvatskoj od Udruge gradova dobio jedan priručnik koji je tiskan kao rezultat jednog EU projekta od strane Udruge gradova i Hrvatskog pravnog centra. Priručnik se zove Gradovi za jednakost, a dio tog priručnika je jedan upitnik o samoprocjeni koji smo se mi odlučili kao grad Labin popuniti i zapravo da bismo sami sebe pokušali na najobjektivniji mogući način ocijeniti, zapravo po pitanju bolje zaštite od diskriminacije na lokalnoj razini, budući da smo mi ipak nekako najviše u doticaju sa našim građanima i trebali bismo najbolje razumjeti njihove potrebe. Kažem, proslijedili smo udruzi gradova taj upitnik i mogu reći da nas je zaista iznenadila ta nagrada. Također među nagrađenim gradovima bili su još Pazin, Zagreb, Rijeka, Zabok, Lepoglava i Petrinja. Nakon same dodjele te nagrade mi smo ostali vrlo pozitivno iznenađeni. Nedugo nakon toga gradonačelnik je već dobio poziv za sudjelovanje na jednom okruglom stolu u Zagrebu na temu koprodukcije. Radi se o jednom dosta novijem terminu, a u biti je vrlo jednostavno suradnja javne uprave i građana upravo u pronalaženju najboljeg mogućeg rješenja za zadovoljavanje njihovih potreba. Eto. Osim toga, početkom prosinca ove godine sudjelovat ćemo također na jednom okruglom stolu u organizaciji Pučke pravobraniteljice u Rijeci na temu uloge gradova u suzbijanju diskriminacije i u promicanju tolerancije, i to sve povodom Međunarodnog dana ljudskih prava. Tako da možda u ovom trenutku se još ne vide neki pozitivni pomaci kao takvi, konkretni po pitanju ovoga projekta, međutim mnogobrojnim primjerima dobre prakse, upoznavanjem primjera dobre prakse ne samo hrvatskih nego i europskih gradova, sigurna sam da će i u vrlo skoro vrijeme i naši građani moći konkretno vidjeti neke mjere iz ovog projekta. Ono što smo mi kandidirali prilikom popunjavanja tog upitnika o samoprocjeni udruzi gradova jest jedna mjera koju smo uveli sa početkom ove godine. Naime, mi smo izmijenili odluku o socijalnoj skrbi, a osim toga mi smo po pitanju naknada za novorođenčad koje daruje grad Labin, godinama su pravo na naknadu za novorođenčad imali roditelji za rođeno dijete, mogli su dati zahtjev do prvog rođendana svog djeteta. Međutim, počeli smo razmišljati na način, dobili smo jedan vrlo kvalitetan prijedlog da posvojitelji za svoju djecu posvojenu ne mogu dobiti tu naknadu za novorođenčad, što smo smatrali zaista ništa drugo nego diskriminacijom. I tako smo mi od 1.1.2019. u tu odluku jednostavno nadogradili jednu stavku gdje sada i posvojitelji imaju pravo zatražiti naknadu za svoje posvojeno dijete. Poštovani gledatelji, ovime zaključujemo još jednu emisiju Kronika grada Labina. Hvala vam na pažnji i pratite nas ponovno za mjesec dana.